Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji rješavamo jedan zadatak koji je za dodatnu nastavu iz matematike, šesti razred, cjelina trokut, znači ovo je zadatak za napredne matematičare. Zadatak glasi: iz jednog vrha trokuta konstruirana je simetrala kuta koja sa nasuprotnom stranicom zatvara kut od 110 stupnjeva. Dio simetrale koji se nalazi unutar trokuta iste je duljine kao jedna od susjednih stranica. Koliki su kutovi tog trokuta? Kod rješavanja ovakvih složenijih geometrijskih zadataka, znači zadataka koji se inače pojavljuju na natjecanju, bitno je da pazite na tri stvari. Zapravo bitno je da pazite na puno stvari, ali recimo da su tri glavne. Prva stvar je da napravite dobru skicu, da skica bude dovoljno velika, da na njoj možete pisati razne oznake, docrtavati razne druge crte i sve ostalo što treba i pisati na njoj sve što treba. Znači mora biti dovoljno velika i ujedno na toj skici morate zaista označavati stvari koje zaključujete. Znači ako zaključite da neki kut ima 30 stupnjeva, napišite to na skici uz taj kut. Ako zaključite da neka dva kuta imaju iste veličine, pa napišite onda uz jednog alfa i uz drugog alfa. Ili već neke iste oznake koje će vas stalno podsjećati na to što vrijedi, što ste već do tada uočili u trokutu. Znači prva bitna stvar je ta skica. Druga bitna stvar koju stalno morate imati na umu je tekst zadatka. Znači što vam sve piše u tom zadatku, što sve vrijedi, te stvari morate koristiti kod rješavanja zadatka. Možda ćete neku stvar koristiti i više puta. I treća stvar koju morate imati na umu su one općenite stvari koje općenito vrijede i koje vam ovdje u zadatku ne pišu, ali možda ćete ih trebati. Naprimjer, u ovom zadatku se spominje trokut i spominju se kutovi trokuta. Pa onda sjetite se da li vi možda i općenito nešto znate o kutovima trokuta. Pa znamo dosta stvari. Naprimjer, uvijek vrijedi da je zbroj kutova trokuta 180 stupnjeva. I to vrijedi za sve trokute, pa će vrijediti za ovaj tu koji se pojavljuje u našem zadatku. Ono što još znamo o kutovima trokuta je na primjer to da u jednakostraničnom trokutu su svi kutovi jednaki i imaju 60 stupnjeva. Možda će nam i to zatrebati ovdje. Nadalje znamo da u jednakokračnom trokutu imamo dvije jednake stranice, ali imamo i dva jednaka kuta. I to su ona dva kuta koja su uz osnovicu trokuta. I tako dalje. Možda ima još neke stvari kojih bi se čovjek sjetio u vezi kutova trokuta. Znači još jednom bitno je imati dobru skicu na kojoj ćete puno toga označavati kako treba. Drugo, koristiti stvari iz teksta zadatka i treće, koristiti one općenite stvari koje znate. Ajmo sad krenuti na rješavanje ovog zadatka, a idemo ga prvo pročitati još jednom jer sad smo već zaboravili o čemu se radi. Dakle, iz jednog vrha trokuta konstruirana je simetrala kuta koja sa nasuprotnom stranicom zatvara kut od 110 stupnjeva. Dio simetrale koji se nalazi, koji se nalazi unutar trokuta, iste je duljine kao jedna od susjednih stranica. Koliki su kutovi tog trokuta? Budući da ne piše koje je vrste taj trokut, pa pretpostavimo onako općenito da je raznostraničan, pa ako ćemo za vrijeme rješavanja zadatka zaključiti da su neke stranice jednake, onda ćemo to i zapisati već. Prvo radimo skicu. Skica se radi bez ikakvog geometrijskog pribora, znači običnom olovkom sad skicirate bilo kakav trokut. Ja sam ovdje uzela ipak alat za crtanje dužina, da mi ne bude baš previše neuredno. Inače mi je uvijek lakše skicirati na pravom papiru s pravom olovkom ili na ploči, dok ovdje kad radim na tabletu dosta neurednije izgleda, pa onda ipak sam rađe uzela ovaj alat za ravne crte. Sad ću nekako označiti vrhove i stranice. Imat ću i, u zadatku se spominje simetrala kuta, znači morat ću i nju skicirati, pa ja ću se izabrati da je to simetrala ovog gornjeg kuta. Znači tu gore ću skicirati simetralu i recimo da je onda ovaj gornji vrh, vrh A, pripadni kut neka je alfa, onda recimo ovaj dolje lijevi vrh neka je B i pripadni kut beta, a desni vrh neka je C i pripadni kut je gama. I sad piše iz jednog vrha trokuta konstruirana je simetrala kuta, znači rekli smo ajmo zamisliti da je to ovaj gornji vrh, iz njega neka ide simetrala kuta. Da bih lakše skicirala tu simetralu, idem si prvo skicirati luk i simetrala će
taj luk otprilike prepoloviti, znači ovuda će proći, pa znači iz ovog vrha kroz tu točku skiciramo simetralu. Simetrala raspolavlja kut, pa odmah mogu označiti da ovdje imam alfa kroz 2, što čitamo alfa pola, i ovdje je alfa kroz 2, to jest alfa pola. Ako si te oznake ne napišete, ali ipak to imajte na umu. To je vjerojatno stvar koja će vam kasnije zatrebati, da je ovaj lijevi kut jednak ovom desnom, odnosno da je sveukupni kut alfa duplo veći od ovih pojedinačnih kutova, lijevog i desnog. Vraćam se sad opet na tekst zadatka. Iz jednog vrha trokuta konstruirana je simetrala kuta, to smo skicirali, koja sa nasuprotnom stranicom zatvara kut od 110 stupnjeva. Nasuprotna stranica od tog vrha A je ova donja, recimo da je to stranica malo a, nasuprot vrha B neka je stranica malo b i nasuprot vrha C stranica malo c. Znači ova simetrala sa stranicom A zatvara kut od 110 stupnjeva. Naravno neću ovaj lijevi kut označiti sa 110 jer taj lijevi je šiljasti, nego kut od 110 stupnjeva je tupi kut, pa ću to zapisati ovdje. Prije nego što nastavim, ajmo odmah vidjeti da li još nešto možemo sad zaključiti kad smo si taj 110 stupnjeva označili. Pa da, mogu odmah zaključiti koliki je i ovaj lijevi kut, možda će mi to dalje trebati. Otkud to mogu zaključiti? Pa gledamo ovu tu točku gdje simetrala siječe stranicu A, recimo da tu točku označimo sa T, i uočimo kut s vrhom T koji ima ovaj krak u desno i ovaj krak u lijevo. Znači, na ovoj stranici A, lijevo i desno. Znači, ovaj tu kut je kakav kut? Pa to je ispruženi kut, a on ima 180 stupnjeva. E pa ako on ima sveukupno 180 stupnjeva i ako ovaj jedan njegov dio ima 110 stupnjeva, koliko onda ima ovaj lijevi dio? Pa računamo 180 minus 110 i to će biti 70 stupnjeva. Znači ovdje dobivamo da ovaj kut ima 70 stupnjeva. Napisat ću i taj račun ovdje. Znači računali smo 180 stupnjeva minus 110 stupnjeva i tako dobili ovih 70 stupnjeva koji su tu. Ako bi ovo bio zadatak koji rješavamo na natjecanju, onda bismo morali još preciznije zapisivati što sve zaključujemo. I ove mnoge stvari koje ja pričam bi trebale biti precizno zapisane na papiru da biste na natjecanju dobili sve moguće bodove. Ajmo sad nastaviti dalje. Ja ću opet krenuti čitati zadatak od početka i zaista inače kad rješavate zadatak to tako treba raditi. Čitate iz početka i razmišljate da li ste uvažili sve što je pisalo. Dakle, iz jednog vrha trokuta konstruirana je simetrala kuta koja sa nasuprotnom stranicom zatvara kut od 110 stupnjeva. To smo sve označili i iskoristili. Dalje, dio simetrale koji se nalazi unutar trokuta iste je duljine kao jedna od susjednih stranica. Znači, dio simetrale koji se nalazi unutar trokuta, pa to je upravo ovo od A do T, znači to je dužina AT, i piše da je ta dužina jednako duga kao jedna od susjednih stranica. Misli se na susjedne stranice koje su uz ovaj vrh A. Znači, ta dužina AT je ili jednako duga kao C, ili jednako duga kao B, ili možda jednako duga kao obje. Pa vidjet ćemo da li je to moguće. Ajmo prvo vidjeti da li ta dužina AT može biti jednako duga kao B. Kad gledamo skicu, liči nam da baš i ne može. Nekako je očigledno da je dužina B puno dulja od ove dužine AT. A da li možemo nekako argumentirati zašto ne može? Možda smo mi krivo skicirali, pa zato tako ne izgleda. Nismo krivo skicirali, zaista ne može dužina AT biti jednako duga kao B. Evo zbog čega. Pa uočimo trokut TCA. Dužina AT je jedna stranica tog trokuta, a dužina ovaj malo b ili dužina AC je druga stranica tog trokuta. Kad bi te dvije stranice bile jednako duge, to bi značilo da je ovaj trokut jednako kraćan, jer ima dvije jednake stranice. A trokut koji je jednako kraćan, znači koji ima dvije jednake stranice, ujedno mora imati i dva jednaka kuta. I to su oni kutovi uz osnovicu, uz onu treću stranicu. To znači, kad gledamo ove kutove uz osnovicu, to znači da bi ovaj kut od 110 stupnjeva i ovaj gama morali biti jednaki, to jest oba bi morala imati 110 stupnjeva. A da li trokut može imati dva kuta od 110 stupnjeva? Pa ne može, jer kut od 110 stupnjeva je tupi kut,
Znači, ako tu imam jedan kut od 110 stupnjeva i ako imam još jedan kut tupi od 110 stupnjeva, kakav je to trokut? Kako će se sad ove dvije stranice spojiti pa da to bude trokut? Znači, to je nemoguće. A da je to nemoguće, možemo objasniti na još jedan način. Ako trokut ima dva kuta od 110 stupnjeva, kad zbrojimo te kutove, znači 110 stupnjeva plus 110 stupnjeva, to je zajedno 220 stupnjeva, i onda kad bismo tome dodali još i treći kut, bilo bi još i više od 220 stupnjeva, a to je nemoguće zato što svaki trokut ima zbroj kutova 180 stupnjeva. Znači, ne može imati više od 220. Znači, to je objašnjenje zašto ova stranica B ne može biti jednaka duljini dužine AT. Ovaj dio ću sad obrisati da mi ne smeta za dalje. Pa onda zaključujemo da ova dužina AT mora biti jednako duga kao ova lijeva stranica C. Znači, duljina dužine AT jednaka je C. Onda ću ovdje uz AT staviti isto oznaku C. Znači, ove dvije dužine su jednake. E sad, kad smo zaključili da su te dvije dužine jednake, ajmo uočiti trokut čije su to stranice. Znači, da su to dvije stranice tog trokuta. Znači, gledamo trokut BTA. Dakle, dvije stranice tog trokuta su jednake, pa koje je onda vrste taj trokut? To je onda jednakokračni trokut. A kad imamo jednakokračni trokut, što vrijedi za njegove kutove? Pa vrijedi da su mu i dva kuta jednaka. I to koja dva kuta? Pa ona dva kuta koja su uz osnovicu. Budući da su ove stranice C kraci, onda ova donja je osnovica, pa vrijedi da su ova dva kuta jednaka. Znači, ovaj kut beta jednak je kutu od 70 stupnjeva, to je zaključujemo da kut beta ima 70 stupnjeva. Uočimo da smo time zaključili koliki je jedan kut iz ovog početnog trokuta ABC. Naš zadatak je upravo zaključiti kolika su sva tri kuta, znači alfa, beta i gama, i evo, ovime smo zaključili za jednog od njih. Znači, ovo nam je dio sveukupnog rješenja zadatka. E sad, kad znam da je beta 70 stupnjeva, tu ću si to i dopisati, znači beta je jednak 70 stupnjeva, i da vidim mogu li to iskoristiti nekako za dalje, da zaključimo za druge kutove. Pa mogu, gledam i dalje ovaj trokut BTA. U tom trokutu sad znamo dva kuta, jedan je od 70 stupnjeva i drugi od 70 stupnjeva, da li onda mogu za treći kut iz tog trokuta zaključiti koliki je? Pa mogu, zato što je zbroj svih kutova u trokutu, u svakom trokutu, pa onda i u ovom, 180 stupnjeva. A kojom oznakom smo označili treći kut u ovom trokutu? Pa sa alfa pola, ovaj alfa kroz 2. Pa idemo onda izračunati taj kut alfa pola. Znači, alfa pola ću dobiti tako da od onog 180 stupnjeva, znači od sveukupnog zbroja kutova u trokutu, oduzmemo ova dva kuta koja imamo. Znači, minus 70 stupnjeva i minus 70 stupnjeva. Dakle, alfa pola je jednak 180 minus 70 je 110, 110 minus 70 je 40 stupnjeva. Pa ako je pola kuta alfa jednako 40 stupnjeva, koliki je onda cijeli kut alfa? Pa cijeli kut alfa je onda duplo veći, znači alfa je jednak 80 stupnjeva. I time smo i za kut alfa zaključili koliki je. E sad, kad sam saznala da je alfa 80 stupnjeva, i to ću si ovdje dopisati, znači taj alfa je jednak 80 stupnjeva, evo sad znam i njega. I što nas onda još sad zanima? Pa zanima nas kut gama, jer zadatak je pronaći kutove tog trokuta. Pa otkud ću saznati kut gama? Pa mogu ga saznati na dva načina. Mogu gledati ovaj veliki trokut ABC. U tom trokutu znam dva kuta. Ovaj lijevo beta je 70 stupnjeva i ovaj gore alfa je 80 stupnjeva, pa otud mogu izračunati gamu, jer je zbroj svih kutova u trokutu 180 stupnjeva. Idemo to izračunati na taj način, pa ću onda reći koji je drugi način još za gamu. Znači, gama je jednak od onog ukupnog zbroja 180 stupnjeva. Oduzet ću ova dva poznata kuta, znači beta koji je 70 stupnjeva i minus alfa koji je 80 stupnjeva. Pa je gama jednak, 180 minus 70 je 110, 110 minus 80 je 30 stupnjeva. I time smo dobili rješenje za gamu. Kako smo gamu mogli izračunati na drugi način? Pa mogli smo gledati trokut CAT. U trokutu CAT znam ovaj kut kod vrha T, ovaj 110 stupnjeva, i znam ovaj alfa pola.
Ako je cijeli alfa 80 stupnjeva, alfa pola je 40 stupnjeva. To smo imali ovdje dolje. Znači, znam 110 i znam 40 i od tuda izračunam treći kut. Znači, tada bi račun izgledao, gama je jednak, od onog ukupnog zbroja kutova u trokutu, znači od 180 stupnjeva, oduzimam ovih 110 stupnjeva i ovaj tu alfa pola, a rekli smo to je 40 stupnjeva. I onda kad računam, to je 180 minus 110, to je 70 stupnjeva, 70 minus 40 je 30 stupnjeva. Znači dobili smo isto kao i malo prije, pa ću ovaj drugi račun obrisati. Znači nije potrebno pisati dva računa, nego sam samo htjela pokazati da se taj gama onda može dobiti na dva načina. Evo i time smo riješili ovaj zadatak. Ponavljam još jednom, na natjecanju biste morali imati detaljno raspisano mnogo toga što sam ja ovdje govorila, iz čega smo nešto zaključivali, da bude jasno otkud vam neke od ovih stvari. Evo, toliko u ovoj lekciji. Lijepi pozdrav svima!